vrijeme maškara naveliko vlada, a fašnik je pokucao i na vrata Westgate-a. Likovi i superjunaci iz filmova, crtića i stripova poharali su najveći shopping centar u Hrvatskoj. Jedan od najpoznatijih kuhara u Hrvatskoj, Tomislav Špiček, i protekloga je vikenda kuhao za posjetitelje. Slučajno odabrani posjetitelji natjecali su se u kuhanju, a pobjednik je osvojio vrijedan poklon bon za kupnju u Westgate-u. Nemojte zaboraviti na poznatu noćnu shopping avanturu. Late night shopping u petak, subotu i nedjelju, koji je i protekloga vikenda donio odlične popuste u Westgate Shopping City-u. Westgate Shopping City.